Budućnost leži u poduzetništvu i naši poduzetnici su oni koji pune proračune. Tu se kreiraju nova radna mjesta i zato mi to podržavamo. Iz tog razloga otvorili smo naš plavi ured u Zagrebu, poduzetnički centar, koji je prvi tog tipa, radi u sklopu razvojne agencije. To je mjesto, to je ured za poduzetnike, naš jedan zajednički plavi ured. Tu provodimo i edukacije, i mentoriranja, i zajedničko druženje, razmjene iskustava. Svaki poduzetnik je dobrodošao i oni sa puno iskustva da dijele svoja iskustva, kao i oni koji su tek na početku svoje poduzetničke karijere, gdje mogu dobiti i iskoristiti sve te informacije. U plavom uredu predajem jedan seminar koji se zove Od ideje do poduzeća. Bavim se prodajom i proizvodnjom poklona ambalaže. Postruti sam trener plivanja. Vlasnica sam male tvrtke za interpretaciju baštine. Radim dio oko marketinga, prodaje, savjetovanja u poslovanju. Visoki stručni djelatnik telekomunikacija za jake korisnike. Komunikolog. Proizvodim kožnu galanteriju. Ekonomistica. Voditeljica ureda dvije tvrtke. Aromaterapeut. Inovator sam. Zanimanje poduzetnik. Diplomirani anglist i kroatist i sudski tumač za engleski jezik. Bavim se Google AdWords oglašavanjem. Arhitektica sam po zanimanju. Plavi ured je dio našeg uspjeha. Plavi ured je apsolutno neophodan. Motivirajući. Pozitivan. Dobra atmosfera. Fenomenalna ekipa. Oni su stručni. Napušteni su. Simpatični. Oni imaju puno odgovora. I vedar osmijeh. Najbolje na svijetu i okolici. Plavi ured i ja se volimo javno. Mjesto susreta. Mentorstvo. Savjetovanje. Poticajno. Vrlo smo zadovoljni sa svim. Ovdje ljudi su ljudi. U plavom uredu sam koristio potporu za samozapošljavanje. Potpora grada Zagreba za inovatore. Edukaciju i savjetovanje. Ja sam u plavi ured najprije došla po savjet. U plavom uredu sam dobio ono najvažnije, informacije. Koristili smo nekoliko vrsta potpora. Tu sam u plavom uredu dobila podršku, savjetovanje, edukacije. Plavi ured, od životne važnosti za poduzetnike početnike. I oni su ti koji vas znaju uputiti u pravom smjeru, pomoći vam. Plavi ured, mislim da možemo biti jako sretni da uopće postoji. Plavi ured. Plavi ured, thank you. Plavi ured, good luck. Mi volimo plavi ured. Hvala. Plavi ured je srce Zagreba.